isto tako obrazlagati gradske skupštine sve korake koje se poduzeti, sve planove vezano za privrednu adaptaciju određenih zgrada na privredne dječje vrtiće, poštujući sve okvire zakona državnog pedagoškog standarda i tako dalje. Podsjetit ću vas da li sada nekoliko stotina ima gradskih mjesta trenutno u dječjem vrtiću u gradu Zagrebu. S druge strane, znate da nisu sva djeca koja su u obiteljima roditelja odgojitelja ta koja mogu učiniti dječjem vrtiću što se tiče dobro. Jer imamo i djecu starije od 7 godina, imamo i djecu mlađu, ne mlađu od 7 godina, nego mlađe od 3 godine, koja isto tako imaju drugačije onda sustav što se tiče naknada. Tako da tu u tom smislu i kako smo spremni na to. I kažem, dalje radimo s tim pripremama i o tom ćemo izvijestiti skupštinu bez obzira na ovu odluku o primjernoj mjeri koju je iznio Visoki upravni sud, koji ponavljam još uvijek